<سؤال> الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي Do se svaka zahvala pripada uzvišnom Allahu الله wa ta'ala. Salavat mir i الله na Allahu kusanika, Allahu minika salatu wa Uvaženi vraću i poštovani sestri, uvaženi gledatelji, evo nas u još jednoj emisiju koji se družimo sa vašim pitanjima i vašim dilemama. Ako smo dobro brojali, ovo je naša 97. emisija, lagano, ali sigurno se približavamo i našoj e, jubilarnoj stoto emisiji koja će biti, ako Bog da, naredni sedmici. Prvo pitanje, imam 13 godina i jako volim životinje, te imam malo čudno pitanje, babu sam pitala da mi nabavi malog kapučinskog majmuna pa sam prvo željela da pitam da li je to dozvoljeno muslimanima ili nije znači da li je dozvoljeno vjerniku muslimanu da e, za kućnog ljubimca ima majmuna i da ga kupi e, knjige islamskog prava fikha... E, možemo slobno kazati e, i da je to jedna čudna stvar, ali e, već knjige koje su pisane prije 1100-1200 godina tretirale su ovo pitanje, tako da e, islamski učenjaci imaju različite stave u pogledu toga. Dio učenjaka, od kojih su i učenjaci Anefijske pravne škole smatrali su da nema ništa sporno u tome da čovjek kupi majmuna, dok dio učenjaka je smatrao, da to potpada pod zabrane trgovine i prodaje e, divljih životinja divlji životinja. s druge strane e, oni koji su to zabranjivali zabranjivali su iz razloga što je to uništavanje novca u tome nema nikakve koristi i tako dalje ja lično ne bi smio kazati da je to zabranjeno e, smatram da je prioritetnije da to vjernik ne radi ali isto tako ako bi to neko uradio ne vidim e, jasan dokaz na osnovu čega bi to čovjek znači smatrao zabranjenim. Drugo pitanje, nešto razmišljam, nije mi jasno pa bi želio da pišete ovome šta su to vehabije. Hođe i hafizi te termine razumijem. Da li svaka pokrivena žena mora nositi nikab i to mi je pitanje koje me interesuje i tako dalje. Znači dva pitanja u jednom pitanju šta znači ko su vehabije i da li žene moraju nositi nikab. Kada je u pitanju termin vehabija, to je e, provokativan termin izmišljen od strane mrzitelja islama i mrzitelja ispravnog menheđa, ispravne akide, znači izmišljen termin kojim se želi ustrašiti svijet obične mase od izvornog islama. To je rezime, najkraće što možemo kazati, e, šta stoji i ko stoji iza toga da se na određenu skupinu ljudi, praktičara vjeri, izmisli termin putem kojeg će ljudi bježati od njih jeste termin vehabije. To je izmišljeni termin putem kojeg se zastrašuju ljudi od izvornog vraćanja islamu. Da li svaka žena, da li svaka žena treba da nosi nikab? U pogledu pitanja nikaba, islamski učenjaci, mezheba imaju dva stava. Dio učenjaka je smatrao da je pokrivanje lica ženi pohvalno i lijep čin. Pohvalan i lijep čin, ali nije obaveza. Dok je dio učenjaka smatrao da je to obaveza. Znači, primjećujemo da nikada niko nije kazao zato da je to novotarija ili da to nije utemeljeno. Znači, u islamu postoji samo dva stava u pogledu pitanja nikaba. Dio učenjaka je kazao da je to sunnet. Lijepo. Pohvalno i to je većinski dio islamskog učenjaka smatrao da je ženi lijepo, pogotovo ako je mlada i pogotovo ako se živi u vremenu kada a, se ljudi odalje od vjeri, kada se javno čini grijesi, tada je pohvalno i lijepo da žena nosi nikab, da pokrije svoje lice. A dio učenjaka je smatrao da je to svakako ženi obaveza da pokrije lice. U svakom slučaju Allah najbolje zna. Ja lično sam stava da je pohvalno i lijepo da žena nosi nikab, ali samim tim kada kažemo pohvalno i lijepo, kao što se trudimo da praktikujemo svaki dan klanjamo sunnete i zikrimo i radimo mnoge druge sunnete i to što smo kazali da je sunnet ne znači da to ne treba činiti. Suprotno to mi. kažemo da je sunnet i to treba prakticirati i treba se truditi i pozivati ljude da se takva pojava proširi i omasovi e, među našim bošnjakinjama muslimankama da što više nosi, da što više nosi. Nikab jer su sve supruge Božih poslanika se salatu vesselam nosile nikab. <clears throat> Treće pitanje čovjek ako spolno opći sa suprugom, ali ne dođe do izbacivanja sjemena, odnosno alkulacije, da li je tada obaveza da uzmi gusul. Znači jedno interesantno, a bitno pitanje, ako je čovjek imao intimni kontakt sa suprugom, ali nije doživio ejakulaciju, niti on, niti supruga, da li se moraju kupati? A imali su intimni kontakt? Pa je ispravno da je od intimnog kontakta obaveza kupanje bez obzira, bez obzira da li došlo do ejakuliranja sjemena ili ne. Samo znači, ako je došlo do ulaska muškog spolnog organa u ženski spolni organ samim tim činom postaje kupanje obavezno, bez obzira da li došlo do ejakulacije ili ne. Nažalost, imamo ljude koji ne znaju tu stvar, pa misle da je obaveza se kupati samo onda kada čovjek ima ejakulaciju što nije tačno. Znači samim intimnim kontaktom došlo je u hadisku i bilježi imam muslim da je Allah poslanik kazao kada čovjek legne znači među četiri ženina ekstremiteta između ruku i nogu kaže i ako se dotaknu spolni organi obaveza im je kupanje kaže se čak u jednom rivajtu pa makar ne došlo do ejakulacije. Tako da Znači, ako je došlo do ulaska muškog spolnog organa u ženski, kupanje postaje obaveza četvrto pitanje živimo u inostranstvu gdje ima muslimana iz različitih zemalja dešava se da kada klanjam podne ili kindiju netko od ljudi uđe u džamiju i samo mi se priključi i tako dalje znači pitanje je da li je ispravno ako smo mi došli u džamiju i vidimo da neko klanja da mi stanimo pored njega i da znači nas dvojica klanjamo u džematu gdje je ovdje problem? Kao problem je zato što taj imam sad kojeg smo mi postavili da bude nam imam, od početka nije nije tio da bude imam. To znači uopšte nije sporno, niti je to uvjet. Boži poslanik, ali se leto je kao što bilježi imam Buharija i muslim, ustao jedne večere klanjati noćni namaz, a Ibn Abbas je noćio kod njega, kod Božih poslanika, pa kaže Ibn Abbas, kad sam vidio Božijeg poslanika, ustao sam, lijepo sam abdestio, pa sam stao pored Božih poslanika, pa je Božijeg poslanika predvodio u namazu. Znači vidimo da Božijeg poslanik nije negirao Ibn Abbasu to što je ustao, klanjao Božijeg poslanik u početku namaza, nije znao da će on biti Ibn Abbasov imam u namazu. Tako da nema ništa sporno i to je kod pa opće poznata praksa, znači pogotovo ako su u pitanju džamije ili mjesečidi koji su pored puta na benzinskim stanicama ili negdje u hotelima ili u restoranima, tu je normalna pojava kada čovjek uđe u džamiju, u mescid vidi da neko klanja, stane pored njega i klanjaju zajedno u džematu tako da znači e, nije sporno čak što više je i bolje da klanjaju u džematu nego da klanjaju posebno tako da znači čovjek ako uđe u džamiju negdje vidi da neko već klanja stače pored njega i znači s njegove desne strane i klanči u džematu Naime, čula sam od mnogih osoba da je zabranjeno prati veš utorkom radi muškaraca u kući. Čula sam od više osoba da je zabranjeno prati veš zbog muškaraca u kući. jel to tačno ili nije tačno? Apsolutno nije tačno. Znači ne postoji nikakvo ograničenje niti u satima, niti u danima u toku sedmice, mjeseca i godine kada se može prati veš, kada se može čovjek šišati, kada se nokti mogu rezati po danu, po noći, dani, sedmice, dani, mjeseca. Ne postoji nikakvo ograničenje niti zbog muškaraca, niti zbog žena. Znači veš se može prati tokom cijeli sjednici i po dani i na veći, tokom cijelog mjeseca i tokom cijeli godini ukoliko ne dam kožicu od kurbana u džamiju jer tako na hudbama se govori ukoliko se proda kožica od kurbana kurban nije ispravan da li je ispravan moj kurban e, mislim da je ovdje pogrešno razumljeno znači u islamu je zabranjeno prodati kožicu kurbana i novac od kožice ostaviti sebi ali da mi kožicu od kurbana damo instituciji ili pojedincu koji će to poslije prodati, mi sad tim više nemamo ništa. Znači naše je da to mi poklonimo, da mi nekom je damo kao poklon. Da li će to biti islamska zajednica, da li će to biti neki pojedinac koji prikuplja kože i mi znamo da će on to prodati, nema u tome ništa sporno. Znači kurban je validan ako mi zakoljimo kurban, meso podijelimo, a kožicu kao što smo podijelili meso i kožicu damo nekom je besplatno. U ovom slučaju islamskoj zajednici ili nekoj drugoj instituciji ili pojedincu, znači bitno je da mi to damo besplatno. Čak je bio dio učenjaka koji smatrao i kožicu ako je prodamo da uzmemo taj novac i da podijelimo da je to dozvoljeno. Iako to treba izbjegavati, ali ako mi zakoljemo kurban, podijelimo meso i kožicu mi nekom damo besplatno. Naš kurban je ispravan i validan, nema nikakve smetnje, makar bili sigurni i znali da će ta osoba tu kožu prodati. Može li jedno pitanje da li kvari post vađenje zuba sa inekcijom? Nema smetnje da čovjek prilikom vađenja zuba u danu kada posti uzme inekciju za znači protiv bolova kao vid anestezije, da bi imao manje bolove zato što su to inekcije koje nisu hranljive. Znači rekli smo kada je u pitanju post i kada je u pitanju stvari koje kvari je klarije, post, da imamo injekcije koje su hranljive, imamo injekcije koje nisu hranljive. Jedna od injekcija koja nisu hranljive su i injekcije koje su e, protiv bolova ili vid anestezije, tako da nema smetnji u toku posta i vaditi zub, niti ima smetnje prije znači, vađenja zuba da čovjek dobije inekciju kako bi na taj način umanjio bolove prilikom vađenja zuba, ako Bog da sve to ispravno, s što čovjek treba da se maksimalno potrudi da prilikom vađenja zuba i isticanja krvi iz ranije zuba da ništa od krvi ne proguta. Da li se zekijat može dati u izgradnju puta? Hvala. Ne može se zekijat davati za izgradnju puteva ili mostova ili nečega sličnog tome. Znači, Allah Jeršanu u Kur'anu u Suri Etauba jasno je pokaz... pojasnio kome pripada zekijat. Zekijat pripada bijedi, sirotinji, onima koji su zaduženi i tako dalje. Tako da, iako je u tome jedno opće dobro, ali nije zato dozvoljeno dati novac iz zekijata. Znači, zapam, čak nije dozvoljeno dati novac za izgradnju džamije. Džamija se gradi, kažeš da ću za nju zekat ne može. Znači, za izgradnju puteva, mostova, džamija, nije u te srhe dozvoljeno dati svoj novac iz zekata. Jedno malo duže pitanje koje se svodi na to da da li je čovjeku dozvoljeno da do, za svoga života podijeli imovinu prije nego što umre, ali u toj imovini prilikom podijeli on bi djecu e, koja su mu bila pokorna, njima bi dao dio imetka, a djeci koja su mu nepokorna, i koja ga ne sluše njima ne bi dao dio imetka. Pa imamo tu dva ili tri pitanja u jednom pitanju. Prva stvar da li se može dijeliti imetak e, znači za života. Druga stvar, kako ga moramo dijeliti? Tačno je mišljen da nima smetnje da čovjek za svoga života, kako ako bi se bojao da će djeca poslije njegove smrti neće podijeliti ispravno, da će se možda posvaditi i tako dalje, nima smetnje da čovjek u toku života podijeli djeci na ime poklona. Ne može im dijeliti na ime miraza. Miraz je nakon smrti. Ali može čovjek znači, da im podijeli u toku života na ime poklona. Svako je u djeci da nešto na ime poklona i kaže ono što, znači, što se trebali dobiti nakon moje smrti, dobit ćete sada za života. To je jedna stvar, znači dozvoljno je podijeliti imetak za života, ali kroz poglavlje i prizmu poklona, a ne miraza. To je jedna stvar. E sada, drugo pitanje je, da li čovjek može kada daje djeci poklone, da među njima pravi razliku da među njima pravi razliku. Allah poslani kaže u Adisu u Boharije i muslima Ittaqullaha wa'adilu bejne uladikum. Bojte se Allaha i budite pravedni prema djeci. Kada dajete poklone, u poklonima budite pravedni. Pa nije ispravno, kažu islamski nije ispravno, niti je dozvoljeno širijetski, čovjek kaže jednom djetetu ću dati poklon, a drugom neću, zato što mi ovo pokorno, ovo mi je nepokorno. Nije to dozvoljeno, znači prema stavu e, islamskih učenjaka na osnovu ovog hadisa Božih poslanika da je u pogledu e, poklona rekao bojte se Allaha i budite pravedni među svojim djecom. E sada ostaje kada čovjek bude dijelio, ako već se odluči za života da podijeli, znači treba da muškom djetetu daje kao dvije čirke. Allah kaže u Koranu Jusikumullahu, fi Kada Allah Jeršanu govori o nasljednom pravu, kaže Allah vam poručuje kako ćete podijeliti svoju imovinu, muškarac neka dobije kao dvije, dvije čerke. Tako da, znači u ovom slučaju ako bi čovjek dijelio za svoga života, onda će podijeliti na način da muškoj djeci daje duplo više od ženske djeci, shodno znači kuranskom principu nasljedstva shodno kuranskom principu nasljedstva. U svakom slučaju ovdje imamo znači, u jednom pitanju nekoliko pitanja, dozvoljeno je čovjeku za života da podijeli djeci svoj imetak, ali e, da to bude, da to bude e, poklon, a ne miraz. E, nije dozvoljeno da neku djecu preskoči, a da nekima nešto dadne, to nije dozvoljeno. E, s jasnim hadisom Božije poslanika je to zabrajeno, a kada se bude znači, dijelio te poklone, muškoj djeci će davati pun, eh, duplo više od ženske djeci. <hums> Imam sestru koja vrlo često ostavlja nama Upozoravala sam je više puta, pričala i tako dalje. Zadnji put sam ju rekla, obećavam ti nije, da ti više o tome neću pričati i tako dalje. Da li je sada griješna osoba ako prekrši sve obećanje i počne ponovo da joj govori? Apsolutno ne apsolutno ne znači s tim što čovjek treba vjernik da kada nekoga savjetuje da pazi na način vrijeme i metodu ne smijemo dozvoliti da mi svojim pozivanjem ljudi odaljimo i još više od onoga čemu i mi pozivamo. Ako vidimo da naš poziv, naš, naša priča kod nekog e, da ga iritira i da to e, polučuje kontraefeka, treba da zaustavimo, treba da prispitamo način i metodu kako, kako mi to pojašnjavamo i kako pozivamo. Tako i u ovom slučaju znači, treba nastaviti tu sestru pozivati, ali na način, učinkovit način, blago, mudro, lijepo, primjerom, i tako dalje. Ali da li prekršiti obećanje? Svakako prekršiti obećanje. Jedno malo duže pitanje u kojem jedna naša sestra kaže obratila sam se jednom daji od povjerenja i dobila sam odgovor na svoje pitanje. I to sam prihvatila. Međutim, nekom je došao sa drugim mišljenjem drugog daji od povjerenja kojeg, kojeg sam istražila malo dublje i za kojeg sam siguran da je ispravno. Znači, desilo je se osoba je pitala jednu učenu osobu za neki propis, pa joj je dao odgovor. Nakon toga neko drugi ju je spomenuo da ima neki drugi tamo alim, i daja koji u pogledu tog njenog pitanja zastupa drugačiji stav. Pa je ona dodatno istraživala to pitanje i shvatila da je doista to drugo, drugo mišljenje jače od ovog prvog. Da li sad je dozvoljeno da prihvati ovo drugo mišljenje? Apsolutno da apsolutno da, ne bi bilo dozvoljeno kada bi to bilo poigravanje sa vjerom. Pa nam neko kaže, primjer radi, to vam je zabrajno, i onda čujemo tamo neko kaže, ma to je dozvoljeno, a mi to privatimo, mi znamo dokaze, mi ne, ma daj, do, meni je bitno da je samo neko rekao da je dozvoljeno. Ali ako mi doista vidimo da je to zastupao insan koji ima znanje, ima ilm, dokaze, i mi to pročitamo i uvjerimo se, jednostavno to nam legne srcu da je to mišljenje jači, i da je prioritetnije nema smetnje da ne radimo po onom prvom mišljenju već da radimo po ovom drugom ali samo znači snijetom da prihvatimo istinu a ne da se poigravamo i da tražimo uh, odgovor koji nama unaprijed treba i kojeg mi već unaprijed želimo jedno malo duže pitanje Čirka ima četrnaestpet godina živi u francuskoj u školi ne može nositi maramu. A djevojčica želi da se pokrije na način da do škole nosi mahramu, a u školu da skine mahramu, kada izađe iz škole opet da nosi mahramu, a roditelji tu su smatrali da je to neispravno u smislu ili se pokrije totalno, a nećeš onda moći ići u školu, ili se nemoj pokrivat zato što kako ćeš u školi biti otkrivena, a kada izađeš iz škole pokrivena. Ovdje imamo dva pitanja. Prvo je pitanje, pošto se radi o djevojci koja ima 14,5 godina, to je 99% već djevojka punoljetna. Samim tim hijab takvoj djevojci je obaveza i samim tim ići u školu koja zabranjuje nošenje hijaba je pod velikim upitnikom. Znači u takvoj situaciji roditelji trebaju da traži svome djetetu i da mu traži mogućnost da ide u školu gdje će moći nositi hijab. To je prvo pitanje. Drugo pitanje, ako bi i ostala djevojčica u toj školi, manji je grije da bude samo otkrivena u toku školi, u toku nastave, nakon toga kada izađe iz škole da stavi mahramu i do kući da ide pokrivena, nego da bude i u školi otkrivena i putem do, do kuće da opet bude otkrivena. Znači imamo prvo pitanje, ako je djevojčica već punoljetna, nju je hijab obaveza, treba tražiti školu koju može nositi hijab. Ako bi ostala u toj školi, što mi nikako ne preporučujemo, manji je grije da kada izađe iz škole pokrije mahramu, nego da cijelo vrijeme bude otkrivena. <kuh> Dođem u džamiju i sam sam, nema nikoga, klanjam namaz, poslije dođe, hođa i još neki ljudi iz žemata mogli sa njima ponoviti namaz. Osoba koja je već klanjala namaz, to što je klanjala, to je taj namaz kojim je nastupilo namasko vrijeme i on je farz odužio. On može klanjati namaz znači sa džematom koji ponovo dođe, ali to će mu se računati na fila. Znači čovjek primjer radi, podni namaz je ušao u džamiju, nema nikoga, 12 sati, klanja farze, kada lijepo preda farze, dođu ljudi, da li je Fendija, da li je džamija negdje pored puta i dođu drugi ljudi, džemat, hoće da klanja i podni. Može li on klanjati sa njima? Može klanjati sa njima, ali to što će klanjati sa njima, to mu je na fila, a ono što je prethodno klanju, to je taj njegov farz. Tako je došlo u vjerodostom hadisu da je Allaho ali se letu osalam, kada je govorio e, svojim ashabima je buzeru, pa ga je pitao, kaže, kako ćeš se ponašati e, kada dođu vladari koji će odgađati namaz. Pa mu je rekao buzer, šta nam naređuješ? Kaže, ti namaz klanjaj u njegovom namaskom vremenu, a ako se, kaže, desi, da se zadesiš sa njima kada i oni klanjaju, ti kaže klanjaj ponovo, ali ovo na kraju mu kaže fe inne na file, ali taj drugi namaz koji budeš sa njima klanjao, kaže to će ti biti na fila. Tako da, znači insan ako bi se zadesio u džamiji, sam klanjao, to je farz, to je ono što je on trebao da klanja. Ako bi u među vremenu došao u džemat, onda ako on ponovo bude klanjao, klanja će i to će njemu biti na fila. jedno malo duže pitanje, opet nekoliko puta sam slušala predavanje gdje se kaže da dobra djela ne prestaju teći poslije smrti u tri slučaja trajna sadaka korisnog znanja i dobrog djeteta koji je uči za meditadovu. Dovu. Što se tiče ove stavke korisno znanje, koliko sam satla se odnosi na osobe koje prenose znanje isključivo iz islamskih nauka. Kao prosvjetni radnik interesuje me da li ima nagrad za one koji prenose znanje, a ne tiče se znanja islamskih nauka, fizika, hemija, biologija, bosanski jezik i tako dalje nekako se osjećam beskorisno za društvo i žalim zbog toga. Znači, pitanje, mi znamo, ima hadis vjerodostojen da je Boži poslanik, hadis bilježima muslim, da je Boži poslanik kazao kada čovjek umri, prestaju njegova dobra djela, osim u tri slučaja, osim ako je ostavi za sebe trajnu sadaku, osim ako je ostavi za sebe ilm kojim se ljudi koristi i ako je ostavio dobro djete koji će dobiti za njega. Hadis je vjerodostojen. U redu. E, da li E, taj hadis se odnosi samo na širijetske nauke ili nešto drugo. E, hadis prvenstveno se odnosi na širijetske nauke, jer je to najkorisnije znanje da čovjek e, ostavi iza sebe znanje koje koristi ljudima o Allahu iz akide, iz tefsira, iz fikha i znači, drugih islamskih disciplina. Ali isto tako, kao što kaže šehu Thaymin u komentaru ovog hadisa, ilmun bi da ostavi znanje koje ljudima koristi. Ljudima koristi znanje bosanskog jezika, ljudima koristi znanje fizike, ljudima koristi znanje hemije, biologije i te im koristi, tako da insan ne treba da, da kao što kaže ovdje ova sestra, osjećam se beskorisno. Ne treba se osjećati beskorisno, sama činca da čovjek radi u prosveti, podučava djecu, ipak je to korisna nauka. S druge strane, svojim primjerom pokazuje kako treba da se ponaša sniman Žena nosi hijab, naziva djeci selam, postiče ih na namaz, postiče da budu iskreni. Kroz bosanski jezik i kroz hemiju i kroz fiziku i kroz biologiju odgovoran nastavnik ili učitelj ili profesor uvijek će stvari povezivati sa islamom, uvijek će djeci znači prenositi univerzalne vrijednosti islama. Tako da insa ne treba da se osjeća manje vrijednim, sigurno da se prvenstveno ovaj hadis odnosi na islamske znanosti, ali isto tako i druge znanosti od kojih ljudi imaju koristi. Ljudi imaju koristi ako poznaju biologiju, ljudi imaju koristi ako poznaju zakone fizike i poznaju fiziku, ljudi imaju koristi ako poznaju hemiju i procese hemijske koji se dešavaju u njihovom okruženju, Ipak je to a, a, korisno znanje koje profesor kada prenosi djeci treba da zna da on učestvuje u nečemu što je za njih korisno, za njihov, ako Bog da budući život, pogotovo ako to stavimo a, da on to radi a, i principijelno i radi pošteno, radi odgovorno, pazi na moral, pazi na vokabular, pazi na ponašanje, pazi, pazi na namaz, mnogo toga profesor može uraditi a, kroz predmete koji su svjetovni, da to poveži sa islamom, da djeci omili vjeru islam, znači tako da možemo slobodno kazati da ovaj hadis u svojoj sveobuhvatnosti obuhvata i nauke koje nisu eksplicitno samo islamske. Zanima mi da li je ispravno širijasko vjenčanje ako nakon toga supružnici ne žive zajedno određen period, što može potrajati i tako dalje. Ispravno je ako oni to prihvate. Znači, da li je dozvan da se supružnici vjenčaju i nakon toga određen period ne žive zajedno? Svakako, s aspekta praktičnog i tekako to može biti opasno. Da se čovjek i žena vjenčaju, da možda godinu, dvije ne žive zajedno. To je jedan veliki izazov i za čovjeka i za ženu. Udata si ili oženjen si, a daleko si od svoje supruge i tako dalje. Ali da li je to šerijetski ispravno? Ispravno je ako njih dvoje to dogovori i ako to prihvati. Imate ljudi, primjer, radi, neko radi u dijaspori, oženio je djevojku iz Bosne, iz Kosova, iz Pazara i tako dalje, pa je došao, oženjuje se da bi mogao odnijeti njene papire da joj preda za vizu i oni se vjenčaju i odma odlazi gore, ne žive nikako zajedno duži period dok i ona ne dobije papire. Da li je to isla, u islamu dozvoljeno Jeste, ako se njih dvoje to dogovori i ako njih dvoje to prihvati. selam, imam pitanje. Allah je zabranio slušanje muzike i muzičke instrumente. Znam, znam to. Samo Allah, zna, samo Allah zna, ali ima li kakvo objašnjenje zašto je onda stvorio talentovane pjevače? Pazite sad. Znam da je muzika zabranjena. A zašto je, kaže, Allah stvorio talentovane pjevače koji su baš stvoreni za pjevanje? I to im je posao, a ujedno je muzika zabranjena. Jesu li oni griješni ako radi nešto zašto su stvoreni? Pogledajte, pogrešne percepcije i pogrešnog postavljanja temelja i onda sve što nadogradimo na to je neispravno. Kaže, znam da je muska zabrajna, ali je Allah stvorio talentovane ljude, ali je Allah stvorio ta talentovane ljude, e, zašto su oni onda stvoreni a, ako im je to posao? Ko je rekao ako neko ima talenta da on mora od toga živjeti? Ja kažem da je njegov talent treba da se vidi u učenju Kur'ana, da bude hafiz Kur'ana i da uči Kur'an po deset kirajita. Nije Allah nikog stvorio da čini haram. Allah može nekome dati talenat e, lijepog glasa, ali to nikako ne znači on treba da živi od toga. Nek se školnik bude informatičar, nek se školnik bude doktor, nek se školuje, nek bude e, znači šta želi. To što ima lijep glas ne znači da mora da živi od muzike. To je neispravno ne postavljanje temelja ovog pitanja. Allah mu dao glas lijep i to može biti jedan vid iskušenja. Evo ti lijep glas, da vidimo ćeš ti lijepim glasom učiti Kur'an ili ćeš lijepim glasom pjevati sevdalinke ili ćeš lijepim glasom uh, uh, slijediti šetana i uz muziku pjevati. Tako da je neispravno kazati ako je Allah stvorio nekoga da ima lijep glas, to znači da je ga stvorio da pjeva. Nije ga stvorio da pjeva, znači u smislu uz muziku. Čovjek može ako ima lijep glas da pjeva, Znamo praviti razliku između pjevanja i muzike, ali živjeti od muzike i pjevati uz muziku, to je haram i Allah nije stvorio ni jednog insana da radi haram. Insan ima slobodnu volju, imaš lijep glas, ali Boga možeš biti informatičar, lijep glas, ali možeš biti doktor, imaš lijep glas, možeš biti nastavnik, profesor i tako dalje. Nedavno sam čuo da je Adidas obuću. Nije dozvoljnost, jer navodno od na džonu piše Allah. Zanima da li je to tačno. Nedavno sam čuo, navodno i tako dalje. U islamu se ne mogu zasnivati propisi na ovakvom pristupu informacija. Nedavno sam čuo, navodno ima na Adidas. Okrenješ da vidiš nima ništa, nosiš cipele i mirna Bosna. Znači, ne možemo mi donositi propise na osnovu navodno, čuo sam od nekoga priča se na internetu i tako dalje sve dok ne postoji jasan dokaz za određenu tvrdnju ne može se na osnovu toga davati propis da bi određenu vrstu nošnji hlača majica satova patika zabranili samo zato što tamo negdje neko nešto priča o tome ja imam malu macu kući pa me zanima da li je ispravan moj namaz moj namaz, ona tako dođe i sjedne kod mene u krilo ili kruži oko mojih nogu u toku namaza. Nema nikakve smetnje da čovjek ako klanja u namazu, e, pored njega dođe maca i dodirnula njegovo tijelo ili dodirnula ili eventualno ako čovjek sjedi u namazu da dođe i da mu sjedne u krilo, Boži poslanik Ali Salatu Salam je kazao, za mačku ona nije nečista. Ona nije nečista, znači ona je čista zato što ona kaže mnogo tavafi, mnogo kruži, mnogo hoda e, oko vas, tako da, znači, u osnovi tijelo, vanjština mačke je čisto, svakako, njen izmet, njena mokraća su nečisti prema konsenzu sesamsko činjaka, ljudi koji imaju, e, znači, mačku kao kućnog ljubimca moraju paziti u pogledu ovih pitanja, ali sama mačka, njeno tijelo, da dođe pored čovjeka u namazu ili da sjedne mu u krilo u toku namaza, to nema, ako Bog da nikakve veze, sa ispravnošću namaza. Namaz je validan ispravan. Jedno opet duže pitanje u kojem čovjek spominje da je njegov otac odlučio da razvede njegovu majku nakon tri godine života. Po njegovoj iznošenju pitanja, otac je u osnovi kriv. Kaže, odranje nam je poznato da je on i on je to sam priznao nekoliko puta, da je prevario majku više puta, velike, ogromne svote novca je prokockao i tako dalje. E sad, da, dolazimo do onog momenta gdje dio rodbine traži od te dječici da se stavi na stranu majke i da bojkotuju oca, što nije ispravno. Problemi između oca i majke treba da ostanu njihovi problemi. Čovjek može kao dijete svom ocu kazati Allah te nagradio, vidi, e, trebaš biti dobar prema majci, nemoj izlostavljati, nemoj je, je tući, nemoj varati, nemoj kockati, to je to. Ali e, to je samo savjetodavno, ali on je i dalje tvoj babo i moraš, imaš obavezu prema njemu činiti dobročinstvo. Čovjek treba da da do znanja da se ne slaže sa njegovim postupcima ali ne može se stavljati na stranu jednog roditelja da kaže e sada s ovim nećemo pričati, nećemo ga posjećivati, rodbina nam je rekla, morate biti uz mamu i tako dalje, to je neispravno. Čovjek može e, znati ko je pogriješio i može kritikovati i savjetovati onoga ko griješi, može e, svojim riječima i postupcima da bude uz onoga kome je zulum načinjen, sve to u redu. Ali to su problemi između oca i majke, djeca Nemaju pravo da se stavi samo na jednu stranu, da drugu stranu isključe. To je ipak njihov otac. Tamam da je nemusliman, da je nevjernik, to je opet njihov otac. Mora da mu čini dobročinstvo i mora da se prema njemu lijepo obodi. E sada, ako vide doista da griješi, da mu na lijep savjet to, da mu na lijep način to i savjetuju i sugerišu, ali da ga odbaci, to nije ispravno. <hled> Možete li mi odgovoriti o spaljanju namaza i nakranjavanju? Ako se desi da smo propustili namaz u njegovom vremenu, također sehvi seždu nisu mi najbolje jasne propisi vezani za sehvi seždu. Spaje namaza je specifično za a, putovanje. Ne mogu se spajati namazi, znači, odnosno, spajanje namaza je specifično za čovjekovu potrebu. A, ono što je najzastupljenije jeste a, spajanje namaza na putu znači da čovjek spoji podne sa ikindijom, akšam sa jacijom. Ali može se u datom momentu i spaja i namaza desiti i mimo puta. Kao što se desilo, kao što je zabilježeno u hadisu imama Buharije, da je Allah poslanik se ratu salam u Medini spojio podne sa Ekindijom, Akšam sa Jacijom. Tako da, ako postoji neka velika potreba, grmljavina, kiša, primjer radi potreba, čovjek je bolestan, ne može dva puta ustajati, uzimati abdest, ili čovjek radi kao doktor, pa je u sali, radi operaciju, ne može prekinuti operaciju, tada kažemo spoji pudnisa i Kindijom, spoji akşam sa jacijom. Tako da spaljanje namaza je vezano za veliku potrebu. Za veliku potrebu prvenstveno može biti na putu, ali može biti i kod kući za raskot kraćenje namaza, kraćenje namaza je eksplicitno vezano samo za putovanje. Kada čovjek putuje putovanjem dužim od 80 km, može kratiti namaze četvororeketni četvero na dva rekiata, pa podne klanja dva i kindiju dva, akšan klanja tri, svakako, Jaci uklanja dva, Sava svakako klanja dva. Pa je znači putovanje, za njega se vezuje kraćenje namaza i potreba ako postoji spajanje. A može se nekada i kod kuće spojiti ako postoji potreba. Svakako da se čovjek ne poigrava sa ovakvim pitanjem pa da kaže nako zbog nekih sitnica da spaje namaza, to je neispravo već zbog velike stvari kao što su spomenuli ako je u pitanju bolest, nevrijeme, e, doktor radi operaciju i tako dalje, neke krupne stvari. Sehvi sežda, najlakši zapanti pitanje sehvi seždi, ako čovjek oduzmi nešto u namazu što je smio oduzeti, neki od vađiba i izostavi i zaborava. Kao primjer radi ako nije sjedio na prvom etahijatu, znači kranjao je dva rekiata podnije namaza i umjesto da sjedi na etahijatu, ustao je. On je preskočio tada šta? Prvo sjedinje. On će to nadomjestiti tako što će urati dvije sehvi seđde prije selama. Jer je šta? Oduzeo nešto. Ako je nešto oduzeo, sehvi seđda se čini prije selama. Ako je dodao, šta može dodati? Čovjek rekjata je u četiri rekiata i zavorio svjesni i ustao na piti rekiat. I učio fatihu, učio susjeti se da je na petom rekiatu, sjedni, vrati se, on je tada nešto dodao, tada će sehvi seđu činiti nakon selama da li je muslimanu uz Kur'an dozvoljeno pročitati i Bibliju? Jer ne vidim nikakvu smetnju od toga. Unaprijed za odgovor. Nije tačno, znači ne vidim u tome nikakvu smetnju. Ja vidim i veliku smetnju, i o tome su islamski učenjaci već podavno govorili, da ne preporučuju da ljudi, da kažemo obični ljudi iz običnih masa čitaju Bibliju ili bilo koju drugu nebesku knjigu. Zašto? Zato što oni, nemaju kompetenciju da izvagaju i vide šta je iskrivljeno, šta nije iskrivljeno, šta je tačno, šta nije tačno i onda će doći u situaciju da određene stvari pročitaju, ne znaju je li to ispravno ili ne. Zato je ispravno da, da kažemo, prosječno obrazovani ljudi ne trebaju čitati ništa osim Kur'ana. Za razliku od kompetentnih učenih ljudi koji mogu čitati kako bi ukazali na neispravnosti koje su prisutne u svemu tomi, ali to je opet za osobe stručne i kompetentne. Imam 14 godina imam problem da neprestano psujem svjetinje islama. Možete li mi pomoći da riješim ovaj problem. <clears throat> Psovanje generalno je nešto što ne bi trebalo da bude prisutno u vokabularu vjernika, pogotovo ako ne daj Bože čovjek psuje Allaha ili sluje poslanika i tako dalje, što su stvari, pogotovo psovanje Allaha subhanu wa ta'ala je stvar koja izvodi insana i zvjeri. Tako da moramo biti svjesni da psovka može dostići jedan opasan level do te mjere da čovjek zbog psovke bude znači otpadnik od Islama. E sad ako shvatimo to, onda to će nam biti dodatna satisfakcija da kontrolišimo svoj jezik. Svakako čovjek koji e, dugo vremena ne kontroliše jezik, postane to uzrećica da psuje. Ali kao što je vremenom postigao taj level da psuje da ne osjeti, isto tako trudom, pažnjom, e, evidencijom doći će na level da kontroliše svoj jezik. Tako da insan mora paziti da znači uključi mozak pa onda progovori jezik a ne da jezik progovori a još mozak nije uključen to ne smije sebi vjernik do, dozvoliti pazimo šta govorimo jer ćemo za svaku izgovorenu riječ polagati račune na sudnjem danu tako da jedan od najboljih metoda e, ostavljanja loših navika u govoru jeste pažnja da čovjek pazi polako da ne žuri Najveći problem sadašnji omladnit, ovo je momak od 14 godina, jeste želi da reaguje u sekundi i da ne smije, da nas smije publiku, da nas prijatelje, jarane. Bez obzira će li uvrijediti, opsovati svetinju, samo požuri da budeš u trendu. Što je neispravno. Vjernik treba da pazi, razmisli, polako, za svaku riječ biti pitan. Dovu Allahu puti gospodaru, olakšaj mi da ostavim loše navike, olakšaj mi, znači da čovjek što više zikri, što više spominja Allaha, što više uči jezik, što više uči Kur'an, da jednostavno loše navike potisni, da na njegovom jeziku bude estagfirullah, Allahu ekber, subhanallah, la hawle wa la illa billah, kul huva Allahu ahad, Allahu samed, da njegov jezik bude neprestano u hajru, samim tim će potisnuti potisnute negativne, negativne navike. <kuh> da li se gubi abdest ako se uđe u WC samo kako bi žena stavila veš u mašinu za pranje veša? Nikako. Znači čak da insan uđe 100 e, sto puta u toalet, da uđe u WC, ako nije uradio nikakvu stvar od onih četiri, pet stvari koje kvari abdest, ulazak u toalet sam po sebi nije razlogom gubljenja abdesta. 24. pitanje, da li je dozvoljeno supružnicima da spavaju nagi, bez odjeći? Kažu islamski učenjaci da nema nikakve smetnje da supružnici spavaju bez odjeći, samo pod uvjetom da su sigurni da ih niko neće tako vidjeti. Znači, supružnici smiju jedno drugo vidjeti bez odjeći, ali isto tako treba da pazi ako je u pitanju spavača soba ili da to bude zaključano ili da djeca ako već ima neku u kući sa njima da znaju da ne smiju ulaziti u sobu, da roditelji možda nisu obučeni i tako dalje. Odgovor je nema smetnije da supružnici vide jedno drugo bez odjeći i da spavaju bez odjeći, ali treba paziti da neko drugi ne vidi supružnike u takvom halu i takvom stanju. Gledao sam video gdje govorite o tri dana posta u svakom mjesecu, pa sam htio da pitam da li se moraju postiti uzastopno ili ne. Imamo vjerodostojna u kojima Allah poslanik ali se letu selam u hadisi u Buhari i u drugim hadiskim zvirkama da je Allah poslanik kazao o jednom od svojih ashaba posti tri dana u svakom mjesecu to će se računati kao da si postio cijeli mjesec, odnosno da si postio cijeli svoj život. Ako svaki mjesec postiš po tri dana, kao da si postio cijeli život. Zašto? Jer se u islamu svako dobro djelo nagrađuje desetorostruko. Pa kada čovjek posti tri dana, kao da je postio u mjesecu 30 dana. Pa opet sljedeći mjesec postimo 3 dana, kao da smo postili cijeli mjesec. Pa opet postimo 3 dana, kao da smo postili cijeli mjesec i tako cijeli život. Da li ti dani moraju biti zajedno? Ne. Znači može čovjek postiti na početku mjeseca, u sredini, na kraju. Može postiti spojeno, može stvojiti, sp klanjati, razdvoj, e, može postiti spojeno dane, sve tri odjednom jednom, a može postiti rastavljeno. Pa posti ove sedmice jedan dan, druge sedmice drugi, pa jednu po sedmicu ne posti ništa, tek četvu sedmicu opet posti jedan dan. Znači, ova tri dana koja je preporučio voži poslanik da se posti u svakom mjesecu lijepo i pohvalno se organiziramo i da imamo naviku da svaki mjesec šerijatski mjesec, znači hidžetski, postimo po tri dana. Imaćemo nagradu kao da smo postili cijeli mjesec ili tokom cijele godine. ta tri dana mogu biti na početku mjeseca, u sredi mjeseca, na kraju mjeseca, ne moraju biti jedan za drugim, a mogu biti i jedan za drugim. Upoznao sam djevojku. Ispade da smo rodbina. Kako kažu njen pradjed, sa očeve strane, znači ona ima pradjeda sa očeve strani. i moja nana, sa mamine strane su Amidžić. Nijem pradjed i moja nana s mamine strani nije dvoje su Amidžić. Mogu li se čovjek i žena uzeti? Apsolutno da. Apsolutno da. Čitala sam da ste pisali za meso i mlijeko magarca, da nije dozvoljeno konzumirati. Mene zanima da li je koristiti kreme. Eee... Uh, Više puta smo kazali da ako postoji potreba da se koristi krema u kojoj ima nešto što je nečisto, ali vanjskim konzumiranjem, čak i krema u kojoj ima svinjetini, znači svinjetina je nečista po konsenzusu učenjaka, dozvoljno koristi kremu u kojoj ima, u čijem sastavu ima svinjetine pod uvjetom da pazimo na svoju odjeću i pod uvjetom da ne klanjamo u takvom halu. Znači klanjamo saba i namažimo tu kremu obučemo neku odjeću, kada dođe podne, skinemo tu odjeću, opiremo taj dio gdje smo stavljali kremu, uzmemo abdje, sklanjamo, a ako hoćemo ponovo opet da mažemo do i tako dalje. Znači, dozvoljeno je koristiti kreme u čijem sastavu ima nešto nečisto, da li je to svinjetina ili u ovom slučaju, znači, mlijeko od magarca, ali moramo paziti na svoju odjeću i moramo paziti na namaz. Kada nastupi namansko vrijeme, moramo to oprati i moramo skinuti odjeću, zamijeniti odjeću koja se uprljala od tu kremu. Ali u osnovu da li je dozvoljen koristi, dozvoljeno je koristiti. Moja majka je u braku 40 godina. Njeni roditelji isto toliko ne želi da čuju za nju uprkos činjenici da je udata za muslimana i tako dalje. Odrekli su se i nje i nas unučadi. Pazite, 40 godina roditelji ne želi da čuju za svoje dijete. Koji je to azab i koja je to patnja da imaš svoje dijete umjesto 40 godina da uživaš u kontaktu, komunikaciji sa svojim djetom. 40 godina ne možeš se oduprijeti šetanju, njegovom došaptavanju i odrekneš se svoga djeteta i odrekniš se njegovi unučadi. I sada jedna unučad pitaju jesmo li mi griješni što nismo sa njima u kontaktu treba pokušavati stupiti u kontakt sa svojim djedom ali ako oni to odbijaju kategorički kao što mi to znamo balkansko bosansko tvrdoglavo odbijati ne želim da čujem za njega čovjek ne može nikoga na silu natjerati da sa njim bude dobar i da sa njim ima kontakt tako i majka i djeca trebaju pokušati s na vrijeme da sa njima stupe u kontakt ako to prihvate dobro i jest ako ne prihvate sigurno nisu griješni Došlo je do svađe između mene i supruge. Ona je navodno predala za razvod braka, a ja ne želim da to prihvatim. Pa me interesuje šta u svemu to mi raditi. U svakom slučaju, mi smo više puta spominjali kada je u pitanju bračna zajednica da se brak može prekinuti na jedan od tri načina ili razvodom da čovjek da ženi razvod ili sporazumno da se čovjek i žena dogovori, to je takozvani hular, ima treći, stva, treći način jeste da muž ne želi razvesti ženu, a žena ima pravo na razvod braka, onda kadja u islamskoj državi, znači poništi njihov brak. To su tri načina. U savremenom dobu da žena preda razvod braka na sud i sud to odobri, ako muž nije saglasan sa tim prema islamskom načinu i postulatima, taj brak i dalje je validan. To što znači sud presudi i kaže ovaj brak mi poništavamo, kod Allaha taj brak još postoji. Znači prema islamskom načinu tri su načina kako se brak može poništiti. Ili da čovjek razvede svoju ženu, ili da sporazumno se dogovori, u većinu slučaju to bude da žena traži razvod braka od muža, a kaže vratit ću ti tvoj mehr, u većini slučajeva. I treća stvar da žena traži razvod. Ima pravo, ali ju čovjek ne da. U takvoj situaciji se između njih upetljava kadija i on donosi odluku, kaže, od danas više nisi njegova supruga i sela alaikum. Ovo što se radi na današnji način da da ljudi predaju, žene predaju razvod braka uh, u, u sudnicu i kada ta presuda padne smatraju da je to razvod braka, to po islamu nije razvod braka. Možete li odgovoriti da li je prilikom uzimanja abdesta potrebno skinuti prstin? <hled> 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 Kada je u pitanju e, skidanje prstena, prilikom abdestesan su kazali ukazali da to nije potrebno, e, osim što ako se radi doista o tjesnom prstenu, tada je lijepo i pohvalno, jer se to bilježi od Asaba da su tako radili, omera i drugih, da bi pomjerili malo prsten kako bi voda došla do onog dijela na kojim se nalazi prsten koji je tjesan. Znači ako je prsten, hajde kažemo, e, komotan, u tom slučaju nema potrebe dovoljno je kada čovjek peri, on će se sam malo pomjeriti i voda će proći ispod prstena. Imamo nekada situacije kada su doista prstenovi tijesni do te mjere je da ispod njega voda ne može proći. U takvoj situaciji potrebno je čovjek pomakni prsten da skvasi onaj dio gdje je znači bio prsten da vrati prsten na to mjesto to u slučaju ako je prsten tjesan. Ako nije tjesan, onda je dovoljno, znači prilikom pranja ruku i abdesta, sam će se prsten pomjeriti i voda će, ako Bog da, doći do mjesta koji pokriva prsten. Posljednje je 31. pitanje. Našla sam u kući papir sa kuranskim ajetima zamotan u Mahamailiju. Da li smijem tu zapaliti? Apsolutno da apsolutno da, znači kao što smo rekli da kada se pocije pa mushaf kojeg smo mi koristili godinama pa ne znamo šta ćemo od njega urati dozvoljeno ga je ili negdje odnijeti zakopati ili zapaliti isto tako i hamajlije u kojima su zapisani e, znači razno razne stvari pa možda između ostalog i neki kuranski ajet nema nikakve smetnje da se to razmota i da se zapali Allah subhanahu wa ja ta'ala molimo da nas ušli na putu istinu da nam podari korisno znanje na kraju subhaneke اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك